Pozdravljam vas sudom radosnicom. Vi ste praznik za oči i melem za dušu. Dobrodošli u magnetnu poeziju Mr. Džirla, koji je u misiji buđenja aristokracije vašega duha. Umor. Fenton Johnson. Umoran sam od rada. Umorio sam se gradeći tuđu civilizaciju. Odmorimo se malo, Lizzie Jane. Otići ću u krčmu. Posljednja šansa. Popit ću galon, 2 džina. Bacit ću kocku 2-3 puta. A ostatak noći provešću na jednom od majkovih buradi. Pusti da istruli stara koliba. Neka se odijelo bijelih ljudi pretvori u prah. I nek baptistička crkva Svetog Raspeća propadne u jamu bez dna. Provešćeš svoje preostale dane zaboravljajući da si bila udata za mene, a noći ćeš provoditi tražeći topli džin koji Mike služi damama u posljednjim prostorijama krčme posljednja šansa. Baci djecu u rijeku. Civilizacija nam ih je previše dala. Bolje je umrijeti nego odrasti i onda shvatiti da si crn. Počupaj zvijezde s neba. Zvijezde određuju našu sudbinu. Zvijezde su odredile i moju sudbinu. Umoran sam od civilizacije. Stari bračni par, Gwendolyn Brooks. Ipak, ni riječi nisu rekli u gustoj tami. On je gledao parove kako šetaju sami, a ona čula mnoge prijatne vijesti male. Cijelo jutro ptice su veselo cvrkotale. Bilo je doba za ljubav. Bila je ponoć. Maj. A ipak ni riječi nisu rekli u gustoj tami. County Cullen, slijepac i hromi. Upita hromi slijepca: kako se, druže stari? Odvrati slijepac hromom: jedva se životari. I reče slijepac hromom: a kako ide tebi? I reče hromi slijepcu: tavorim, kako ne bi. Zapjeva slijepac na staroj gitari: udijelite mi koji groš. Malaksah pjevajući: ništa ne dobih još.
I reče hromi slijepcu, da skupa zapjevamo. I reče slijepac hromom, možemo, počni samo. Pretužnu pjesmu zapjevaše slijepac i hrom, ko jedan. Nepravda, to je vapijuća, biti ovako bijedan. I reče slijepac hromom, da li snijeg ili kiša pada? I reče hromi slijepcu, kiša, hajdemo sada. Warren Cuny, bez odraza. Ona ne zna koliko je lijepa. Ona misli da svojim crnim tijelom ne može da se ponosi. Kada bi mogla da zaigra gola pod palmama. I da u vodi vidi svoju sliku. Ona bi znala. Ali na ulicama nema palme i niko ne može da se ogleda u vodi od sudova. Nedoumica. Langston Hughes. Crnkinja mi je mati bila, a otac stari beše beo. Ako sam ikada grdio oca, to bi sada poreći hteo. Ako sam crnu majku kleo i do vraga je poslah katkada. Kajem se, kajem evo sada i samo bih joj dobro želeo. Otac mi umre u palati, u stračari mi umre mati. Kad nisam ni crn, ni beo, gde li ću umreti, da mi je znati. Bahanal, Warren Cuny. Hoću da se veselim, napiću se ko zemlja. Da se smijem ne mogu, a da plačem ne želim. Hoću da se veselim. Fabrika je jutro zatvorena. Uzeo sam zadnju zaradu svoju. A neki ljepotan iz Hastingsa odvede crnu curu moju. Uzgutljaj džina ili malo likera. Zaboravljaš škripac i zlo što tjera. Al do vraga, što da kukumavčim? Kome je to pomoglo još? Ali šta ću da mi je znati kad stucam i posljednji groš? Radosti mora da ima. Mora da negdje čeka, sa ove strane neba, jadnog crnog čovjeka. Napiću se ko zemlja. Ostarjeli crnci. Sanjarili su, kao i svi mladići, o slavi, ljubavi i moći. Željeli su kao svi mladi i mislili da će ih život obasjati.
vidjeli su, kao i svi drugi, kako se mjehuri rasprskavaju. I naučili da se s tim mire. Kao da za to ne haju. Na odru. Na odru crna Madona leži. Sa svijećom kraj nogu i čela. Jer se vitezu smrti svidjela. Vjenčani prsten založi majka, da bi je u bijelom pokopala. Kada bi vidjela sebe sada, gordo bi zaigrala i zapjevala. Nepal, srce. Posvećeno Lejli. Tri stvari imaju tvoje oči, Lejla. Crne dragulje Hindustana, sjajnu svilu Lahore i lavu Fudžame. Lava je sjaj tvojih očiju, svila njina toplina, dragulji tamna dubina. Tri stvari ima tvoje srce, Lejla. Žute burmanske zmije, otrovne gljive Bengala, otrovno cvijeće Nepala. Otrovno cvijeće Nepala, tvoje su zakletve. Gljive otrovne, tvoji poljupci. Burmanske zmije, tvoja izdaja. Pozdravljam vas, tužno srce i suzna oka. Putnicima i letačkom osoblju želimo ugodan i siguran let. Mr. Žilo, kapetan posade na letu VD 14-12-58, aviona koji plovi iznad oblaka